vidi ili na neki drugi adekvatan način minutom šutane, odamo dužno poštovanje svim poginulim pripadnicima Armije Bosne i Hercegovine, šehidima, ako Boga, i svim našim članima koji su nas međuvremena napustili nakon oslobodilačkog rata. Vi znate da mi na prošloj skupštini nismo podijelili sva priznanja koja smo planirali zbog spriječenosti nekih članova da gostuju, da dođu, tako da ćemo danas uručiti te neke zahvalnice, pa ćemo nakon toga, nakon tog dijela kad se obrate i gosti, otići na ruče koji će između 12 i 13 trajati. Ko hoće, može klanjati namaz do 13.15 i nakon toga počnem sa radnim dijelom skupštine. Sad će nam se vezano za zahvalno se obratiti predsjedniku Željimu Ljogavnu. Selam i pozdrav uvaženim gostima. Prvenstveno, već u nama je ispred žene generala, uvaženi general, gospodin Džemal Mernar, dobrodošli. Među gostima je danas u ime Adana Efendića, koji je predlagač zakona, kada je više uđoj neki njezi na pristavničkom domu, uvažena Emina Tufekčić, a ona je ujedno savjetnica predsjedavajućeg pristavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, gospod Bojdana Zajmovića, dobrodošli, gospođo Tufekčić. Naši uvaženi gosti, naravno, su i naši pojedinačni članovi iz danas ovdje među nama, iz Tuzle i iz Distrikta. Uvaženi kolega Mihovil Lučić, koji nam dolazi iz Tuzle, Mihovil je dobro došao. Dobro došao, jeste. E, hvala. Bolje vas našao sve ovdje. Zahvalim na pozivu i drago da sam evo među vama i nadam se da će ovaj savez u narednom periodu raditi ovako dobro i u pravcu rješavanja bitnih problema na to postupak u godinu. Hvala puno, kolega Luši. Sa nama je naravno i Mahrudin Mujkić iz Distrikta Brčko, naš novi član, dobro došao. Ja sam Mahrudin Mujkić i unaprijed sam zahvalim na sve. Hvala puno. Sa nama je naravno i uvažena porodica našeg Selvira Osmića, koji je dugo godina naravno sa nama u ovom savezu prošao trnovit put kada je riječ o statusu ratnog invalida 100% prve grupe, posebno u slučaju svjedocite od 14. na ovamo zajedno sa svima nama. Ovdje je uvažena Selela, njegova Hanuma i njegova djeca Ajla i Ali. Oni će naravno preuzeti u njegovu ime zahvalnicu danas. Dobro nam došli. Naravno, sa nama su i članove porodica naših ovdje prisutnih delegata u Skupštini. Dobrodošli svi. Novinar uvaženi Vehib, gospodin Vehib u ime agencije FENA. I već gospođa poslije će onda reći, oprostite, pomazite reći. Ja sam Dalita Kujazovice Rada Federacije. Hvala puno, Rada Federacije. Naravno, naš Bilal Isaković koji nas prati u svim aktivnostima ovog saveza i svakako uvaženi delegati koji ste došli, hvala vam puno. Predsjednik Skupštine me zamolio da ja upravo na ovakav način pokušam samo kratko obrazložiti kada je riječ o godinu zahvalnicu, s obzirom da sam zajedno sa vama dužnost koju ste mi dali kao predsjednik saveza da budem kada je riječ o godinicima na nivou federacije, iz čega naravno je iznikla potreba da mi nađemo za shodno da ugledimo naša priznanja. Ako dozvolite na par minuta, samo da to još pojasnimo malo bolje. Hvala predsjedniče. Povjerenje, evo ja što... Kada je riječ o udruženju generala, vi znate da je udruženje generala od samog početka 14. godine, kada smo pokrenuli procese, kada se tiču statusa općenito ove kategorije, ostalo dosljedno podrške i u svim procesima gdje god smo tražili, čak i na sastancima ključnim i na zadnjim sastancima gospodina Izetbegovića,
bili prisutni i koji su dali bezrezervnu podršku nam. Zato smo se odlučili da im damo priznanje zasluženo. 27.6. nisu bili u situaciji da prisustvuju ovdje, bili su spriječeni, evo danas ćemo to raditi. Naravno, kada je riječ o gospodinu Adamu Efendiću, na predstavničkom domu Parlamenta Federacije svjedočite da je Adam Efendić uprkos čak i otporima mnogim koji se dešavali, nažalost, od nekih dijelova, nekih struktura, Adam Efendić ipak se kao zastupnik odvažio da prihvati i određene kritike, zato što se mi izdvajamo u smislu rješavanja energije, i on je bio predlagač tog zakona na predstavničkom domu, mi mu se zahvaljujemo. Kada je riječ o Senadu Čelji, koji je delegat na Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, on je također jedan od predlagača zakona, sjetite se, da je također jedan bio od predlagača Jasmin Duhnjak, koji je šef kluba Bošnjaka na Domu naroda Parlamenta Federacije, njima se zahvaljujem, Duhnjak je preuzeo svoju zahvalnicu 27.6., a Čeljo nije. Gospodin Čeljo je kazao da se potrudi da će danas doći, ali ako i ne dođe, on se zahvalio u ovoj kategoriji svima nama, svima vama i svakako ćemo mi danas smatrati da je to dodijeljeno, a mi ćemo naći ugodnu prigodnu priliku da mu to uporučimo. Erwin Bolić je predviđen također kao prijatelj saveza, naš popularni nekadašnji fudbaler, koji zaista u svakom pogledu drži i daje podršku u savezu već dugo godina. On je van zemlje, van Bosne i Hercegovine i isto se zahvalio. Mi ćemo naći priliku da je to uručeno, ali smatrat će da mu je to dodijeljeno. I dozvolite, kada je riječ o članu predsjedništva Željku Komšiću, on je također jedan od dobitnika našeg priznanja, 27.6. je bio spriječen i danas nije mogao doći zbog poslova. Zaželio je uspješan rad u Skupštini. Mi mu se zahvaljujemo i naćemo priliku. Zato, naravno, Željko Komšić kroz političko djelovanje, participiranje u vlasti, dao je bezrezervnu podršku svim zahtjevima ove kategorije i ostalih političkih kategorija, kao i drugi koji su 27.6. primili zapisnice. Fahrudin Radončić, SBF-a, je također poseban doprinos dao da je bio zakon o boračkim udruženjima za ovu kategoriju, stajao dosljedno iza toga do kraja i naravno i on je dobiti tog priznanja, ali i on je spriječen bio i 27.6. i danas. Također i njemu ćemo naknadno pregovoriti za hladnicu. I kada je riječ institucionalno o Domu naroda, s obzirom da je predstavnički dom dobio priznanje koje je preuzeto 27.6. u ime gospodina Zajmovića, to je učinio njegov savjetnik prošli put, za Dom naroda, kada kažemo predstavnički Dom naroda, ove zahvalnice institucionalno se odnose i one se dodjeljuju na instituciju, odnosno na sve zastupnike ili delegate koji su jednoglasno podržali rješavanje ove kategorije. U ime Doma naroda, naravno, predstavljeno je da to preuzme predsjedavajući Doma naroda, uvaženi Tomislav Martinović, i oni su svi pojedinačno se obratili savezu, odnosno saveza, zahvalili se i kazali da će naći prigodnu priliku da preuzmu oni to što smo im dodijelili, ta priznanja. Naravno, u ovim priznanjima mi uvijek, kao i prošli put, smo predvidjeli za nekog od naših članova ovdje za dugogodišnji rad i doprinos kao iznenađenje, to će biti meni je pripala ta čast da to uradim na samom kraju prije uvaženo general kad bude preuzimao, pa to ćete vidjeti svakako. Hvala vam puno, hvala za strpljenje i hvala predsjedniče za povjerenje. Ovako, samo mikrofon, mikrofon. Izvini. Ja sam dobro, neću čistiti. Zbog kamere. Dobro, dobro. Pozdravljam suprugu Sanelu Bosvić i članove njene familije. Hvala. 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 Hv
Da vas pozdravim sviju, da se zahvalim Severovo ime, da vam se zahvalim za brigu sebe kako je u stanju tog promoženog udara. Skoro svi vi da ste zvali, da ste pitali, hvala vam na tome i samo da vas Allah dragi čuva i da vam podari puno zdravlja i ništa drugo. Hvala vam. Poštovani organizatori, poštovani prisutni, dozvolite da vas sve srdačno poselam i pozdravim. Iskreno mi je zadovoljstvo da sam danas ovdje. Naravno, prisutna sam da bih preuzela zahvalnicu u ime zastupnika u predstavničkom domu Parlamenta Federacije, kolege Adnana Efendića. On me zamolio da dođem u ime njega jer je spriječen da prisustvuje, a imao je zaista veliku želju. Također zamolio me da vam prenesem informaciju da je ponovo izabran za zastupnika u predstavničkom domu Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i da će vam on kao i do sada stajati na raspolaganju. Puno sreće i uspjeha u budućem danu. Hvala. Evo sad, onaj moment kada je pretočeno da, da u stvari predsjednik Saveza iznese to iznenađenje, a to je u stvari znanje za ustrajan, odgovoran, principijelan rad u Savezu, kako je uvažena Samila i porodica naše kolege Servira kazala, da ovaj Savez zaista nastoji maksimalno da vodi koliko je moguće više brigu u ovoj kategoriji i da kroz ovaj savez i kantonalna udruženja svaki član ovog saveza i onaj ko nije, kao što se evo nadalje učlanio naš kolega Mihovin Lučić, pa Rudi Mujović i drugi, imaju dakle, formalno uporište kroz koje će artikulisati svoje zahtjeve, svoja prava i prepoznati se u društvenoj zajednici kao zaslužna kategorija što kaže u onome dijelu gdje smo na svoj način dali zalog za državu koji se ničim ne može mjeriti. Priznanje ide našoj predsjedniku Skupštine u Ažmanu Ujani Topiju. Zna da će ga laviti na mene, ali meni je sreća sada što je ovdje pa neće moći da me namlati. Evo, predsjednik udruženja generala Bosne i Hercegovine gospodina generala Dizbe Pleha, priznanje
će preuzeti član upravnog odbora udruženja generala Bosne i Hercegovine, gospodin general Merdan Džemal. Assalamu alaikum i dobar dan. Čovjeka u životu ponesu emocije i to se danas meni dešava. Ja sam prvi puta među ovama koji se danas ovde, mada sa pojedincima ostvarim kontakte, posebno sa rukovodstvom ovog saveza. Ja vam želim preneti selame našeg predsjednika udruženja generala Bosne i Hercegovine, gospodina Prajerizve, koji iz opravnih razloga nije mogao doći danas i meni je dao zadatak da evo njegovo ime primim ovo veliko priznanje. Moram vam reći da je ovo najviše priznanje koje je do sad dobilo udruženje generala Bosne i Hercegovine, i na taj način nas obavezujete da još više pomognemo vama u ostvarivanju osnovnih vaših zahtjeva da ostvarite zakon o pripadajućem pravu. Naravno, najviše zahvale pripadaju šehidima Armije Republike Bosne i Hercegovine i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine. Ali možda sam suviše i subjektivan da kažem da onda ta zahvala pripada vama. Jer vi ste svjedoci kroz šta je prošla Armija Republike Bosne i Hercegovine i narod Republike Bosne i Hercegovine. A onda kad sam sad sa vama ovdje, onda kažem hvala dragi Bože što sam među njima i kad zato što na vama vidim u vašim licima toliko optimizma i vjere u bolje sutra, da ja onda moram raditi još više nego do sada da vam se što više pomogne u životu. Vaš savez ima veliki uspjeh rezultata i ja znam da ni vi niste zadovoljni sa onim što je ovo društvo učinilo do sada za vas. Vjerujte da udruženje generala čini sve što može i institucionalno i pojedinačno da vi ostvarujete svoja prava i lično smatram da ovo društvo može dati vama mnogo više nego što je do sada dalo. Zato ćemo se svi boriti da brže i uspješnije ostvarujete svoja prava. Ovo priznanje koje smo dobili, ono će ostati u srcima svih generala Armije Republike Bosne i Hercegovine. Zahvaljujem se još jednom. Da reče vezano za ovaj svečani protokolarni dio. Evo, pozvao bih i Samira, ako hoće za par riječi da se obrati. Savez lijepih boraca. Ja malo ne baratam tako i menima učitovito da ovdje. Želim vas sve pozdraviti, poselamim i da vam odmah na početku zaželim uspješan i plodan rad. I imate selame od člana predsjedništva ovog saveza, Radana Bašića, koji je bolestan, nažalost, nije mogao da bio spriječen da dođe. I šta da kažem, sve ovo što smo do sada vidjeli, ove zahvalnice i na prošloj sjednici su stvari zaista zaslužene.
sad posljednja, praćeni smo non stop u svakom mogućem pogledu udruženja generala, tako da predsjedništvo to zna dobro za već kako treba. Želim još jednom uspješan rad i sve najbolje. Hvala. Riječi od moje vezano za ministra naše. Vršilac dužnosti ministra za vlaška pitanja federacije, gospodin ministar Nezo, je bio danas bio dolazak ovdje, a s obzirom na to da je danas dženaza ovom čovjeku koji je žrtva genocida u Srebrenici upreo gosti, i ministar Nezo pozvao je i mene lično i kazao da se ipak opredjeljuje da ide na tu dženazu, što smo mi apsolutno cijenili kao ispravni. Hvala vam na tome i što ide na dženazu i što se bio spreman odazvati ovoj skupštini. I zaželio je uspješan rad skupštine, naravno, i ostaje opredjeljen na tragu dobre saradnje kao i do sada sa savezom i ovom kategorijom. Hvala. Da li još neko od htio da se obrati skupštini? Ako nema niko, znači sada ćemo otići na ručak. Zahvaljujem se svim prisutnim gostima za izdvojeno vrijeme što su došli kod nas. Nadam se da će im dočekati da bude još priznanja za njih. Ako za vas priznanja, većinama ti bude.